Dobro jutro, slušate Šta ima. Ja sam Una Čilić. Srijeda je 24. maj, a evo šta imamo za danas. Demokratija je u padu već 19 godina zaredom, pokazuje novi izvještaj Freedom House-a Nacije u tranzitu. Pad demokratije zabilježen je u 11 od 19 zemalja, dok je napredak zabilježen u 7. U izvještaju se navodi da su skromna poboljšanja u Albaniji, Kosovu i Sjevernoj Makedoniji bila uravnotežena padom u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, dok je pozicija Srbije ostala nepromijenjena na niskom nivou. Prema Organizaciji za ekonomsku saradnju i razvoj, otprilike 1/5 stanovništva rođena u regionu Zapadnog Balkana živi u inostranstvu. U izvještaju se navodi da, imajući u vidu krizu povjerenja koju ovaj egzodus ilustruje, možda i ne iznenađuje da su demokratske institucije na Zapadnom Balkanu nastavile da posustaju u 2020. godini. A gdje se ovo posustajanje najviše ogleda? U BiH. Odgovor na pitanje dao nam je Srđan Traljić iz Transparency International. Ono što posljednje što je nas zaista ozbiljno brine su najave usvajanja pojedinih zakona i u Republici Srpskoj i pojedinih kantona u federaciji koji idu u pravcu suzbijanja slobode govora, slobode mišljenja, slobode udruživanja. Republika Srpska najavila dva sporna zakona, jedan je usvojen u formi nacrta, tu ponovo idemo dakle na kriminalizaciju klevete koji su dekriminalizovali prije 20 godina uz sve prateće najave vlasti da će oni na taj način pokušati, kažu, da poprave negativnu atmosferu u društvu, odnosno da smanje iznošenje kritika na račun vlasti, da će pokušati da učitkaju one koji ukazuju na korupciju. Također vidimo tendencije u oblasti provođenja izbora, da godinama imamo odbijanje provođenja bilo kakvih reformi koje bi unaprijedile integritet izbornog procesa i omogućile da imamo slobodne, fer i poštene izbore. Odbija se izmijeniti zakon o finansiranju političkih partija, izborni zakon. Za Bosni i Hercegovini se definitivno kreće u pogrešnom pravcu. Jedna je od tri najgore zemlje u Europi kada je u pitanju stanje korupcije. A danas je izgleda i dan sjednica. Pa će tako biti nastavak sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, zatim sjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, ali i sjednica predsjedništva BiH. A član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović predložio je da se pokrenu aktivnosti kako bi BiH mogla da ima uvid u arhivu bivše Jugoslavije i preuzimanje originala i kopija koje pripadaju BiH. Počinje i 8. forum EU strategije za Jadransko-Jonsku regiju i godišnji sastanak Vijeća Jadransko-Jonske inicijative na nivou ministara vanjskih poslova. Radi se o završnoj manifestaciji jednogodišnjeg predsjedavanja BiH Jadransko-Jonskom inicijativom koja završava 31. maja, nakon čega preuzima Hrvatska. A znate li što zajedničko imaju Taylor Swift, Gabriel Garcia Marquez i osnivači Google-a? Svi su pohađali Montessori škole. Uticaj ovih škole na umjetnost i tehnologiju u Americi već odavno je primjećen, piše BBC, dok se u isto vrijeme pitaju da li je to najuticajnija škola na svijetu, čiji je ljubitelj bio čak i Mahatma Gandhi. Uglavnom, kako pišu u članku, djeca koja pohađaju ove škole češće imaju bolje razvijenu pismenost, sposobnost pričanja priča, ali i rad sa brojevima. No, sa druge strane, kažu da je možda napredak u određenim poljima i povezan sa privilegovanim porijeklom učenika, jer većina ovih škola se plaća. No ipak, ne određuje samo bogatstvo roditelja gdje će djeca ići u školu. Ove škole postoje svuda u svijetu, pa tako i u Sarajevu. Eto, to je sve od mene za danas. Ja sam Una Čilića, vi ste slušali podcast Šta ima. Čujemo se neki drugi put. Ćao!